Iznimno opasan i zagađen zrak zabilježen je u brojnim gradovima širom zemlje. Trenutno najzagađeniji i ujedno najopasniji zrak je u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Slijede Zenica, Tuzla, Lukavac i Kakanj. Indeks kvalitete zraka prema posljednjim dostupnim podacima u Sarajevu dosegao je više od 400 mikrograma, što se smatra ozbiljnom prijetnjom za opće zdravlje građana. Trenutno smo dostigli vrijednosti više od 500 mikrograma za sumpor dioksid u Zenici, tako da je to već prag upozorenja ili uzbune koji se proglašava za jedan sat, tako da situacija s kvalitetom zraka trenutno nije zadovoljavajuća i ne očekujemo da će u narednim satima, pa možda čak i danima, biti išta bolje. Veoma nezdrav zrak zabilježen je u Goraždu i Banovićima, gdje je vrijednost indeksa kvalitete zraka iznosila 152, odnosno 83 mikrograma. Da je ovaj problem rješiv godinama unazad, nevladin sektor upozoravao je kantonalne i državne vlasti. Iz udruženja Ekoakcija podsjećaju da je Sarajevo ovo pitanje moglo riješiti još prije 50 godina. Međutim, da bi svima postalo jasno, država mora uraditi svoj dio posla, a taj dio posla za ove situacije jesu uzbune. Znači, mi imamo zrak koji je opasan po djecu. Ovog jutra djeca nisu smjela biti u školama. Kad imate situaciju kada djeca ne smiju ići u školu zbog zagađenog zraka, onda svi itekako postanu svjesni da je zrak opasan. A upravo djeca spadaju među najugroženije kategorije stanovništva. U tu grupu ubrajaju se trudnice, starije osobe, osobe sa respiratornim i srčanim problemima. U hitnu pomoć kantona Sarajevo svakodnevno se javljaju pacijenti sa starim, ali i novim simptomima. Neke od preporuka doktora su da izbjegavaju boravak na otvorenom, posebno u večernjim satima, i to u periodu od 19 do 23 sata. Ono što mi savjetujemo jeste prije svega da hronični pacijenti redovno uzimaju svoju terapiju, da izlaze u tom periodu zagađenja iz kuće minimalno, dakle ono samo kada moraju, dakle da reduciraju svoj boravak na otvorenom ili da borave na planinama ako je moguće. I na kraju da se zaštite maskama ili šalovima, mada to za sitne čestice zaista nije baš prepreka za ulazak u disajne puteve. Ipak, uprkos upozorenjima, građani Sarajeva danas bez zaštitnih maski. Ne koristim, tačno nemam vremena da je kupim, a kupči i koristit ću. Ne koristim, hvala lijepo, situacija je teška. Ne koristim, ali ono, mislim, stvarno smo mi jadni ljudi. Nevjerovatno je ono, ne možemo da shvatimo da u 21. vijeku ne trebamo da ložimo gume, otpad i čumur. Nevjerovatno, Sarajevo najzagađeniji grad u svijetu. Djeca moje generacije inače ne koriste, tako da pretpostavljam da i ovi stariji ljudi počinje gledam, ni oni ne koriste također, da ja jednostavno nije dovoljno informisana o tome. Ipak, po ko zna koji put za rješenje ovog problema čekat će se stručne preporuke, a jedna od preporuka mogla bi biti sada već tradicionalno ponovno uvođenje sistema par-nepar.